Dragi prijatelji, draga braćo i sestre, ja vas sve srdačno pozivam da nam se pridružite bez ikakvih obaveza i bez obzira na vašu pozadinu u smislu denominacije ili pravca unutar kršćanstva kojem pripadate, da nam se priključite na našim tjednim razmatranjima povijesti stvaranja svijeta. Božansko otkrivenje, Biblija, je mudrost od ozgo. To je najplemenitija znanost i najbolja uputa. Zato vas pozivamo da nam se preko Zooma, imate ovdje dakle, u ovoj obavijesti i link i također ostale informacije potrebne. Dakle, pozivamo vas da se priključite dakle, preko tog linka i da zajedno sa nama razmatrate tu biblijsku povijest od stvaranja, dakle, pa sve do vremena obnove u Kristovom tisućugodišnjem kraljevstvu. Dobrodošli.